Poštovani gledatelji Sport kluba, dobar vam dan. Već po prvim kadrovima vidite i sami da nismo u našoj stalnoj studijskoj atmosferi. Dakle, s nama je i poseban gost, čovjek kojeg ne treba previše predstavljati, barem ne publici koja prati nogomet, naravno i onoj široj, tako da neću dužiti sa uvodom, neću dužiti s najavom. S nama je danas poseban gost, bivši izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije, gospodin Slaven Bilić. Gospodine Biliću, dobar vam dan. Dobar dan, dobar dan. Prije svega, pitanje jedno, evo tu ste u domaćem ambijentu, jeste se stigli odmoriti? Jesam, kako ne, ove godine sam duže na odmoru, ono što se kaže. Bio sam na birovu neko vrijeme, ali jesam od trećeg mjeseca, da. Tako da nije baš uobičajen, ali je nužan, ali je potrebit i dobro dođe. Kažete na birovu ste, ali nećete biti od sljedeće sezone. Povod za ovaj razgovor zapravo je činjenica da ste novi trener West Bromwich Albiona. Kako je došlo do te suradnje? Gledajte, još od trećeg mjeseca stalno imaš neke kontakte sa određenim ljudima, s klubovima, neke jako ozbiljne, neke onako samo, što se kaže, u povojima. Tako da, jedan od tih klubova je bio i West Brom, doduše tek na kraju kad su oni ispali od Aston Ville u ovom play-offu za ulazak u Premier Ligu. Meni se to svidilo. Ja sam odavno stavio tu ligu, Championship, na svoju listu želja da bi volio to jedan dan trenirati. Sad mi se otvorila mogućnost da to i napravim. To napraviti ja i klub je velik, sviđa mi se. Tako da mi je ta prilika bila izuzetno zanimljiva. S druge strane, sad u ovom trenutku nije ni bilo nekih mega klubova. Znači, ja sam bio svjestan i svjestan svog nekog mjesta trenutno na mapi nogometnih trenera, ono što se kaže. I tako su se spojile te dvije stvari s tim što meni se stvarno odavno sviđa ta liga jer je specifična, jer je neka esencija nogometa, jer je onako ratnička, jer je izuzetno zahtjevna, teška, 46 utakmica i kad spojim to idem u velik klub i idem na kraju krajeva u klub gdje ću se, bar na papiru, boriti za ulazak u nešto više i svi ti razlozi, svi ti parametri su mi se svidili i kad smo popričali drugi put ozbiljnija, sve to bilo u dva dana, nisam uopće dvojio da bi tamo želio ići. Na neki način ovo je vaš povratak u engleski nogomet, vas to prati kroz čitavu karijeru, kako igračku, tako i trenersku na neki način. A odakle zapravo ljubav ta vaša baš prema engleskom nogometu? Championship u Premier Ligi? Ljubav, gledajte, na kraju krajeva nisam ja jedini koji voli taj nogomet. Ako pričate sa nogometnim navijačima, zaljubljenicima, pa imaš osjećaj da većina njih u biti najviše prati Premier League, jel' tako? S druge strane, nije da ja pratim samo Premier League. Ja pratim i Serije A, pratim i Španjolsku, pratim i... Ja isto jedva čekam El Clasico ili takve neke utakmice, pratim Njemačku, pratim Francusku, pratim i Tursku ligu, Grčku ligu, sve gledaš, je li tako? Ali ja se vezao više za engleski nogomet nego za drugi, jer sam, kao što ste rekli, tamo sam igrao, proveo jedan dug dio svoje nogometne karijere, a i tamo sam između ostalog i radio, tako da te to veže i onako, ali nije sad da sam ja insistirao da moram ići u Englesku. Ali je nekako to vrijeme koje provedeš tamo, uspjesi koje napraviš ili ne napraviš, ali jedan put ti da određeno, ljudi te znaju, ljudi te prepoznaju, ljudi te cijene, ljudi te vole i ljudi razmišljaju o tebi i onda te na kraju krajeva se dogodi da si tamo u većem bubnju nego što si primjerice u Španjolskoj gdje nikad nisi niti igrao, niti tako reći nogometno bio prisutan, ono, duže vrijeme. Tako da se to dogodi. A i odgovara i tebi i jezično i znaš habitus lige i na kraju krajeva sve neki deja vu, jer svaka sezona je jasno drukčija, svaka utakmica drukčija, svaki trening je drukčiji, ali otprilike ja nisam trebao niti ići na, oni su me zvali nakon našeg razgovora u Londonu prvog, da dođem odmah za 2 dana, da će mi pokazati kamp. Znači, ja znam kakav je kamp, bez da sam nikad bio na njemu. I kakav je? Dobar je kamp, onaj engleski pravi, nogometni radni kamp, međutim, ne ovi novi svemirski modern, koji ja niti nešto ne volim, ono koji miriše na travu i na trening, a opet je dovoljno modern da imaš sve. West Ham, to je bila jedna priča koja je trajala, tu ste bili uspješni, rekao bih čak po nekim statističkim izračunima i najuspješniji u tom periodu. Međutim, West Bromwich, druga liga, sami ste rekli, puno utakmica, podjednaki klubovi. E sad, to nosi jednu veliku odgovornost u smislu činjenice da je velika razlika kada se uđe u Premier Ligu, ogroman je financijski korak koji radi klub koji uđe u taj rang više. Je li to sama ta činjenica, a znamo da West Bromwich se ove sezone je realno borio za ulazak u Premier Ligu, bio je tu, dakle, očekuje li se od vas taj korak više, je li to pritisak, to saznanje koliko vaš korak naprijed može donijeti klubu u financijskom smislu, naravno? A gledajte, po njima čak i nije, međutim, to je neki moj cilj i svako od nas zada neki interni cilj. Tako, meni je cilj plasirati se sa West Bromom gore. Međutim, po njima, bar u godini dana, to nije to njima neki trogodišnji cilj, zbog toga su išli na trogodišnji ugovor, međutim, ja sam preferirao dvogodišnji. Šta je, West Brom je sad u situaciji, zašto oni ne žure? I naravno, ako je mogućno da se ići na to, i West Brom je ime veliko. Međutim, West Brom doće do određenih promjena u kadru, jer najprije 5-6 igrača se vraća u svoje klubove sa posudbi. Oni su bili na posudbi, među njima Dwight Gale koji je bio najbolji strelac lige, koji je dao 26 golova. On se vraća u Newcastle, postoje neke male šanse, ja se nadam, ali sad trenutna situacija je takva. S druge strane, West Brom se dogovorio lani sa svojim igračima, sa onim najboljim igračima, ajmo probati se vratiti, pa ćemo ako se vratite, sve ok, opet ćete se vratiti na one ugovore iz Premier lige, jer ugovori se režu često. I ako se ne vratimo, onda vam nećemo praviti probleme ako želite napustiti sredinu ili promijeniti, vratiti se u Premier ligi. Tako da može i tu biti situacija. Znači, mi počinjemo sutra, međutim, tek kroz neko vrijeme ćemo vidjeti kakav će biti kadar, koliko će igrača i koliko će se vratiti. Dakle, nema apsolutno nikakve panike, opet će West Brom biti West Brom, na kraju krajeva i da neki igrači odu, neće otići za ništa, otiće za novac koji će biti za drugu ligu dobar, za novac koji vjerojatno u Engleskoj ne može kupiti baš puno, međutim, nije tržište samo Engleska i na kraju krajeva, ako budemo radni, a već smo se uhvatili, i ako budemo pametni, i ako budemo sretni, jer za te novce ti se treba i poklopiti, da taj koji dođe odigra onako kako ti misliš da bi mogao, ali ne mora. To je tako. I to imaju svi koji kupuju, osim na onoj najvišoj razini. Ako nam se to poklopi, i jasno, uz ono što očekuju od mene i od mojih suradnika, moj cilj je taj da se vratimo u 2 godine, ako je moguće u godinu, jasna stvar. Kažete, sami ste zapravo načeli tu temu transfera koju ćete sigurno morati raditi. Učinilo mi se kao da već možda onako nekoj perspektivi imate neka imena čak u glavi koja biste voljeli donijeti kad bi se moglo. A imate li nešto u planu? Ne mogu ta imena govoriti javno, ali naravno da mi da već radimo, klub radi sam. Što sam primijetio da klub ima jednu izrazito modernu skautsku službu i ja već dobijam od njih neke ideje, neke konkretna rješenja za određene pozicije gdje bi se, već sad znamo da bi se morali pojačati, a i onako njušimo što se kaže na ovim pozicijama kod igrača za koje bi se moglo pretpostaviti da bi mogli ići ili gdje bi morali tražiti alternaciju. Ali, dakle, kao što sam rekao, treba će biti, treba raditi puno, to već radimo. Nažalost, to nije dovoljno, treba imati određena sredstva koja te stavljaju da možeš pričati u kategorije nekih, kao i kad kupuješ u robu. Ako imaš love, ideš tamo, ako nemaš love, ideš na drugu stranu. I treba biti, sretan i pogoditi. Ali ta sreća je bitna i bez nje nema, jer igrač može imati privatne probleme, pa se ne prilagoditi, pa ne proigrati kod tebe, nego proigrati za 2 godine kad ga ti gledaš na televiziji. Može se ozlijediti, može x stvari utječe, to sam primijetio u karijeri, x stvari utječe na izvedbu igrača pojedinačno, što se kasnije reflektira na cijelu ekipu koje de facto nemaju veze s tobom kao trenerom. Ali tu sreću možeš smanjiti njen utjecaj, minimalizirati na neki način pripremom, radom, skautingom i kad on dođe, dakle informacijama i kasnije kad on dođe, radom, pričom, da mu pomogneš u svemu, bla, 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 bla. Ali ima taj jedan dio koji ne možeš znati niti odrediti. Dobro, a 2 pojačanja već ste donijeli, barem u svoj stručni stožer. Dejan Računica i Danilo Butorović nemaju iskustva s otočkim nogometom, tako da što očekujete od njih? Nema veze, oni su i bili sa mnom. Ja se nadam da će kroz mjesec dana biti još, tako smo se bar dogovorili, još 1 ili 2 čak. Oni su dobri, gledaj, ja sad ću pričati o Računici koji znam de facto cijeli život, gdje smo igrali skupa u Šibeniku kad sam bio na posudbi iz Hajduka, pa i prije toga kroz hrvatske one reprezentacije u doba Jugoslavije i od tada smo nerazdvojni. Dakle, nakon karijere gdje je bio igrač, onaj fin igrač, sjajan igrač koji nije realizirao svoj talent. Jako je dobar trener, radan, ima ono što Englezi kažu sate provodi, znači radi cijeli dan, gleda igrače, ima nos za njih, zna dobro voditi trening, ima dobre vježbe na treningu. U biti zna se uklopiti u tu moju filozofiju koju traži na terenu, zna reagirati na utakmici, emotivan je, a s druge strane pristojan. Malo sam ga previše ishvalio. Sad imaš sad činiti veće očekivanje. Ali gledaj, a s druge strane ne uzimaš ga radi toga, jer ja imam možda i boljih prijatelja, imam i rodbinu, imam i brata, a lojalan je. Jer to znaš, ne samo lojalnost, nego ti je i prijatelj. Znači, šta je bitno, nije presudno, ali je jednako bitno kao i ovaj drugi profesionalni dio. Dejan, znači, jer ti s tim ljudima provodiš više vremena nego s familijom, de facto. I samo da kažem, drugi je Danilo Butorović, on je ovaj malo mlađa generacija, koja je onako malo avangarda u smislu informacija, svega tog šta sigurno pomaže. Nogomet se nije promijenio i nogomet će po meni bar uvijek biti 90% isti i to je to. Uvijek 11 protiv 11, uvijek određuje energija jedne ekipe, ali je dobro biti u trendu sa kompjuterima, s onim, sa programima svakodnevnih. A Danilo je neki, nije on je toliko mlad, on je neki spoj između nas i ove skroz mlade generacije. Tako da imam dobar stožer. Meni je žao što nas nije moglo ići još, međutim to ovisi. Jedan broj ljudi može ići u Džedu, u Saudijsku Arabiju, jedan dio ljudi može ići u Moskvu čak, gdje nas išlo 7, a jedan broj ljudi može ići u Beşiktaş ili West Ham, to je druga priča, to su sistemi koji su organizirani i tu možeš voditi par ljudi, što sam ja i dobio mogućnost, naravno da ne bi nigdje išao sam ili ja još jedan, to je premalo, ali sad će nas ići tri i uz to ja uvijek volim imati jednog lokalnog, pa će biti moj Julian Dix koji je sa mnom bio i u West Hamu, imat ću i par njihovih ljudi, jasno. Tako da, stožer je dobar, a daj Bože da krajem 8. mjeseca ili tako, ili početkom 8. kao smo se dogovorili, da ga još malo proširimo. Da ostavimo za ovu priču sa Engleskom malo sa strane, zadnje pitanje vezano za to. West Ham, kazao sam ja malo prije, imali ste odličan bodovni učinak, te neke kategorije statističke ste porušili, bili ste omiljeni među navijačima, među engleskom javnosti, naravno to je već i standardno u neku ruku. I na kraju ste morali otići nakon jednog niza loših rezultata. Kakav vam je ostao okus nakon tog West Hama? Gorak ili sladak, nešto pomiješano? Kako vidite sad to vrijeme provedeno u West Hamu? Pa gledaj, to je, mislim, moj klub, glupo je govorim moj klub, ali je, ja sam tamo igrao i tamo sam bio trener i imam izuzetno pozitivna iskustva i kao igrač, iako sam je i kao igrač otišao na način da su oni se naljutili i jako mi zamjerili u ovaj Everton. I sad kao trener to je završilo otkazom. Dakle, ako ja gledam zadnji dan, zadnje vrijeme, zadnju utakmicu, onda je to gorak okus. Međutim, ako ja gledam cijelu priču od početka, na kraju kraja sam bio tamo 2 i nešto godina, 2 sezone, pune i recimo 1/3 ili 1/4, to je na početku bilo nakon 9, 10, 11 kola, šta ja znam. Onda je to meni jedno jako pozitivno iskustvo. Rijetki su treneri koji ne dobiju otkaz, koji završe ugovor pa ide u drugi klub. Bože moj, dobio Ancelotti, ne uspoređujem se ja sa njim, ali on primjer kojeg svi znaju. Dobio Ancelotti otkaz i u Čelziju i u Madridu. Pa šta je bio neuspješan on tamo? Osvojio je duplo krunu u prvoj sezoni Čelzije, osvojio je s Madridom decimu, ali to jednostavno završi tako kao što završi. Ili x drugih trenera, pa i naših. Dakle, ja to gledam kao izuzetno pozitivno, jasno gdje je prva sezona bila takva kakva je, suludo dobra, neočekivana, a opet s druge strane kad se vidi, kad se analizira kao smo mi igrali, jako realna, jer smo bili baš dobri i debeli i u kadru i u bloku i u individualnoj kvaliteti i u gladi Pajeta, Lanzinija koji su, to je ona sreća. Nije ni Paje ni Lanzini, nisu to igrači, jesu kasnije postali. A nisu igrači koji su tad bili predodređeni. Lanzini je isto došao iz Al Jazire, gdje sam ga ja slučajno znao preko Bešiktaša dok je bio u Ogrivera i sad damo Lanzinija, ja govorim predsjedniku dajmo ga na posudu. Ali ti ne znaš, frajer je u Al Jaziri. Nije on morao se tako, ali je i to su te, ako imaš dobar sistem, dobre igrače, Mark Noble, Carroll, Reed i svi ovi drugi, dođu takva dva i promijene ti krvnu sliku odmah, instantno i drastično. Kasnije kad odu ili kad se povredu, kad dođeš, mi smo drugu sezonu imali 12 operacija od kojih je svaki pojedinačno falio više od 3 mjeseca, nema veze. Uglavnom, meni kad promislim na West Ham, jasno da svaki put imaš da je ovo bilo ovako, da je bilo ovako, ali izuzetno pozitivna priča i osjećaj. Nakon toga također 2 jake lige, Rusija, Turska. Što mislite, gdje je vaša nogometna filozofija zapravo najbolje bila prihvaćena? U kojoj od tih momčaka? Nogomet je nogomet, gledaj. Nogomet to je isto. Naravno da je specifičnija malo, da ćeš naći razlike između Engleske i Španjolske, i Njemačke, Italije, Francuske, ali u principu to je to kako ćemo mi pričati o nekom engleskom stilu kad je 80% trenera u Premijershipu, možda ne 80, ali ja mislim da nije daleko. Oni su stranci. Ovi vodeći su sigurno stranci. Oni su stranci i oni determiniraju, njih svi gledaju i oni determiniraju neki stil i gdje se razvija engleski nogomet. Naravno da ona neće nikad izgubiti onu svoju specifičnost pa na kraju krajeva i zbog toga neki ogromni treneri kao Sarri ili Puel imaju probleme jer jednostavno niti Leicester, niti Southampton, niti Chelsea ne žele prihvatiti navijači taj stil nogometa, tu jednu kontrolu utakmice bez onoga bezkontroliranog kaosa. Je li se vama to kada dogodilo da momčad nekako ne prihvaća vaše vizure nogometne igre, da ste imali više problema možda negdje u odnosu na neki drugi klub gdje je to išlo možda glatkije, kako bih rekao? Pa naravno, gledaj, najprije treba imati Malko, opet se vraćamo na sreću koju ne može se na nju osloniti, ali ona je bitna. Najbolje je kad ti nešto radiš, pogotovo ako dođeš na početku pa nešto radiš i sad u subotu utakmica kad počne prvenstvo i realizira se, nešto se dogodi u pozitivnom smislu na način na koji si ti to radio, jeli? Onda je, to je najbolji dokaz igračima, viš ti, ovo što mi radimo, to je dobro, to ima smisla i onda oni u to vjeruju. U početku ti vjeruju na papiru jer imaš neku trenersku težinu, jer si ime i vjeruju ti zato jer si trener, je li tako, Bože moj? Ali to treba imati neki dokaz opipljivi, a najbolji dokaz je da ta akcija koju vi radite ili taktika koju radite, sad ćemo se braniti, i da se u subotu protiv nekog velikog kluba obraniš, i onda oni kažu svi, vidiš ti šta je ovo, i onda te slijepo vjeruju. Tako je na kraju krajeva bilo i kod mene protiv Arsenala, mi smo igrali, znači, top, ako pričamo o Premier League, igrali smo prvo kolo protiv Arsenala vani, klub nije pobjedio ta znam koliko godina, to su one statistike svemirske malo, i ovo, i sad ti dođeš i pobjediš 2-0 na utakmici gdje si zaslužio pobjedi 2-0, naravno. Međutim, ona isto tako, ja se sjećam, ali ne treba se sjećati, gdje isto tako mogla otići u nekom drugom smjeru. Arsenal je dovoljno dobar i bolji od nas da te pobjedi tu, da povede 1-0 i to možda završi 3-1 za njih, jel' tako? I onda je to teže. Nije nemoguće, ali teže. To je ona doza, razumiš, a opet sreća prati hrabre, treba je zaslužiti, treba ima plan i ovo. I tako, eto. Spomenuli ste sami trenere koji su stranci, uglavnom u Engleskoj ligi, onako, vodeća imena trenutno. Tko vam je najbolji od ovih udarnih, hajmo tako reći? Ko je vama po vašem šmeku guštu? Guardiola ili Klop, zapravo se postavlja to pitanje. A to je, oba dva, nemoguće je reći jedan od njih dva. No, oba dva, i Klop i Guardiola, ima ih naravno još, ima ih i u drugim zemljama, ima ih koji nemaju priliku trenirati takve klubove, jeli, pa se krpaju, pa ne mogu probiti tu onu zadnju razinu radi njih, ali Zidane, Bože moj dragi, pa to je nemoguće. 3 titule, 3 naslova prvaka Europe u 3 godine, ne u karijeri. Tako, ali ova dva su, jeli, lani je bila ta borba između njih dvojice gdje je pobjedio Guardiola. Ne može se zbog toga reći da je on bolji trener od Klopa. Čak imaju drugačija igra, ok, drugačija igra, međutim, jedna i druga igra je napadačka. Jedan i drugi baziraju, ljudi govore na detaljima, pogotovo Guardiola i tome, međutim, baziraju na energiji. Sve, oba dva su emotivci koji to proživljavaju i koji prenose to ne na utakmice, nego i na trenizima svaki dan na bazi, zahtijevaju, traže, inzistiraju na tom nekome, na obiteljskom odnosu, a da je adrenalin ono do bola svaki dan, fokus i sve to. Dakle, jako su slični. Nogomet je malo drugačiji, ali je jako sličan u svim, i rad, i njihov način rada u svim segmentima. Naravno, to sve što ste kazali stoji ovoga. Ali jedan i drugi, Guardiola i Klopp i Zidane, kojeg ste spomenuli, su zapravo tvornica trofeja. E sad mene zanima, muči li vas što vi u vašoj trenerskoj karijeri još niste digli neki trofej? Pa nije mi to drago, naravno da nije. Kad dolazite u novu radnu sredinu, ipak dobro bi bilo u CV-u, vjerojatno da... Naravno, nije mi to radi CV-a i toga, ne radi toga, nije. Nego mi to ovako bi volio, hvala Bogu, da je. S druge strane, gledaj. Ja ne znam, ja ne brojim, ne opterećuju me to toliko, pa da ja sad tražim koji su još treneri koji nemaju trofej. Gledaj, za biti trofej trebaš biti u određenoj sredini i u određenom klubu u sezoni. Objektivno, ja do sad mogao sam osvojiti trofej sa Hrvatskom, ali je li to u tom trenutku bilo realno i je li teško? Lokomotiva u onoj godini jako teško. Prvenstvo, bio i Zenit i ovaj i onaj i mi smo bili daleko na kraju kreva od trofeja. U kupu smo ispali, kup uvijek može osvojiti. A ja sam u tom kupu imao stvarno tešku Lokomotivu, ispali smo, znam, igrali smo protiv Tereka van, ispali smo na produžetke. Terek koji je dobar, grozni, Čečenija i te sve varijante. Sve s Hamom smo došli do četvrtfinala, pa ispadneš od Manchester Uniteda jedan put, od Manchester City drugi put, od Chelsea treći put, ne, od Uniteda treći put i četvrti put od, šta ja znam, isto Citya ili tako nešto. Tako da, tako, najbliži trofeju smo bili sa Beşiktaşom, sam bio, jeli, sa Beşiktaşom, gdje opet, gdje se dogodi da opet smo ekipa, nije to Beşiktaş nakon mene. Znači, nemamo stadion, nemamo ništa, nema ni toliko novaca i mi smo prvi, ali smo mi rastegnuti, ono, mi smo u crveno najgore i do par kola prije kraja smo prvi. I onda se raspadnemo doslovno, jer putujemo stalno kako nismo imali stadion i previše smo igrali i Europa ligu i sve to skupa. Dakle, neću se lagati, ja o tom razmišljam. A šta, sad ja, znači, sad sa West Bromom, vidit ćemo kako će se posložiti karte, vidit ćemo prije sezone gdje je naše otprilike mjesto. I ja sam siguran, znači ja kao trener napraviti nešto boljim nego što sam dobio. A ne mogu ja, ako Leeds kupi Buffona i ovoga i onoga i ovaj drugi kupi Middlesbrough, ako napravi to što žele napraviti, ima tamo 10-12 klubova koji su na papiru, ono, koji su bili u evropskim razmjerima, u evropskim okvirima dobri poznati klubovi. Pa šta ću ja onda reći? Ako ne osvojiš trofej, dakle, taj ulazak da to ne valja. Dobro, ja vam u svakom slučaju želim da počnete sa osvajanjem Championshipa, to je bilo onako jako lijepo. Vratimo se malo i na, odnosno dotaknimo se malo i reprezentacije. Godinu dana, evo sad će za koji dan od onog povijesnog uspjeha Hrvatske u Rusiji, o tome je već rečeno manje, više sve i više puta. Ali mene zanima, vi ste zapravo udarili temelje nekakve toj generaciji koja je sada doživjela svoj vrhunac. Osjećate li vi dio nekakvih svojih zasluga u tom srebru? Je li vam palo to na pamet? Da ste na taj način razmišljali o tome? To te više drugi, pa neću lagat, pa hvala Bogu da o tome razmišljaš, ali u pozitivnom smislu, ne u nekom ljubomornom smislu tome. I s druge strane, to te ljudi prisjećaju, da li neki tvoj prijatelj, da li neko ko ti se želi ti se malo ne dodvoriti, nego te pohvaliti ili šta ja znam, kad si na prvenstvu pa ti Englezi to spomenu da od 11. kad sam ja bio na onom ITV-u, jeli, da od 11 igrača koji su igrali polufinale protiv njih, samo Brozović i Rebić nisu igrali u vrijeme dok sam ja bio izbornik. Što je fascinantno, što je mene iznenadilo i što govori o snazi i o iskustvu naše reprezentacije. Nisam je otišao od 2018. O čemu pričamo. Nisam je otišao od 2016. Od 2012. Na 6 godina to nije malo. To je puno, to je previše u reprezentaciji. Da, neke reprezentacije se potpuno promijene u tom periodu. Kak i njih je 9 tu bilo. Neki od 2006. tako reći. Luka, tako, pa kasnije ovi Raketa, Čorluka isto. Apsolutno, da. Tako da vidiš tu, a na kraju kreva, kroz čije će ruke proći nego moje, ako sam bio 6 godina tamo, jeli, na toj poziciji. Tako da nisam ja dio te priče, naravno da jesam. Kao što su i Štimac, i koji je bio Niko, i Čačić, hvala Bogu. A ova priča je jasno Dalićeva. U datom trenutku napravio to što je napravio i to je sjajno. Da ljudi, još neki, i prvenstveno igrača, ali kao što to nije samo Šuker, već i pokojni Vlatko, i Srebrić, i svi oni, tako je i ovo. sada godinu dana nakon toga... Dalić je potpis, naravno. Jasno, da. Danas, evo, godinu dana nakon toga stvari baš ne izgledaju tako bajno u ovim kvalifikacijama za Euro 2020. Gledali ste, siguran sam, utakmice Hrvatske... Odmah da te prekinem, gledaj. Reci, prosto. Pa, mislim, pitanje je logično zapravo. Gdje je taj problem nastao u tih godinu dana? Nije nastao problem, nema tu problema nikakvog. Nema tu problema, gledajte, ovo su kvalifikacije, ono je prvenstvo. Ono je prvenstvo, znači Dalić i Čačić i Niko Kovac su došli u play-off koji je bio izuzetno težak, pogotovo za Niku i za Dalića. Znači treba pobijediti Ukrajinu tamo i onda imaš play-off. Niko isto ima play-off, Čačić nije ima play-off, ali je trebalo pobijediti Maltu, Bugarsku, šta je bilo, ja sam zaboravio, vi ćete to bolje znati. Nije to lako, ali oni su došli u jednoj... Ako napraviš to, imaš problem koji traje mjesec dana. Ako napraviš to, onda je euforija, onda cijela država gura, ide se na prvenstvo, ide se na natjecanje. I onda niko ne postavlja neka pitanja, niko ne želi biti crna ovca, je li tako? Sve se gura. A kvalifikacije su nešto drugo. Kvalifikacije traju godinu i pol dana, kvalifikacije imaju svoje up and down, ono što se kaže... Kvalifikacije su teške. Mi smo možda imali dvoje, troje kvalifikacije koje su išle glatko. Ali i u njima ti imaš one mine i svake kvalifikacije su iste. Mi uvijek imamo jednu Gruziju, je li to Gruzija kod nas, je li to Malta kod Cice, je li to kod Nike Azerbejdžan, Norveška, je li to kod Štimca, Škotska, je li to kod Čire Blaževića, Litva ili neko. To je tako i mi imamo, samo što mi imamo kvalitet da se uglavnom ili nekad lakšu grupu, je tako, kao sad objektivno je ona lakša. Nije laka, jer ništa nije lako, ali je lakša, je tako, i to ide svojim tokom. S druge strane, igrači i u svojim klubovima su imali sezone koje su očekivano pojedinačno, pa i kolektivno išle dole nakon tog pražnjenja, recimo, ne fizički to, nije to zbog toga što su oni na prvenstvu imali 7 dana kraći odmor nego onoga koji je ispao u četvrtfinalu. Nije to do tih 7 dana, nego to je psihički, sve košta u životu, tako i to se mora platiti. I oni su to imali, zato su sezone bile takve, naravno da i reprezentativno, gdje god su došli, nisu to bile samo nogometne pripreme za utakmicu sa Mađarskom Svelskom, nego ima x akcija ovoga koje je nemoguće izbjeći, pogotovo kod nas. Pa Njemci su pali nakon 2014. Njemci koji kao ne padaju, koji su fokusirani i koji nema ledo, medo, ovo ono, nego je onaj arbajt, što se kaže. Pa su oni pali i još se nisu oporavili. Zato ljudi govore da te ništa ne može, nema veće opasnosti od uspjeha. I to se dogodilo nama. I ovo što mi radimo, to je super da smo se mi održali sada tu negdje, jeli? Gdje smo opet, nismo prvi, ali nismo zbog gol razlike, ja mislim. Zbog gol razlike, da. Ne, tako... Nije to još kritično, nije bilo postavljeno pitanje u tom smislu, ali... Onda imaš i medije, malo je dosadilo vama pisati da je sve dobro, tako? Tebi je dosadilo, je sjajna Hrvatska. Ajmo malo i probati ovo, onda se traži, a gdje kad dođe jedna prilika, onda se ona zgrabi, jeli? Dakle, momci rade sjajno i igrači, i Dalić, i svi skupa, eto. Naš program ide i u susjednim zemljama, u Srbiji, BiH, pa malo ako se možemo dotaknuti toga, tamo trenutno nije baš sjajno, to sigurno. Srbija je doživjela tako jedan bolan poraz od Ukrajine, 5-0 u kvalifikacijama, otkaz njihovom izborniku Krstajiću, Robert Prosinečki iz BiH također 2 poraza u ovom posljednjem krugu kvalifikacija, pa evo vaš komentar na to, ajmo početi prvo sa Srbijom. Pitanje, zašto Srbija ima uvijek na papiru kvalitetne igrače, a rezultati reprezentacije ne prate tu kvalitetu? I odmah drugo pitanje, mislite li i što mislite tko bi trebao sjesti na njihovu klubu? To drugo ne znam, jer stvarno ne znam. Spominje se Ljubiša Tumbaković sada nakon one njegove epizode u Crnoj Gori gdje je bilo skoro politički zapravo problem više nego nogometni. On po njihovim medijima recimo dosta kotira kao vrlo izgledan kandidat. Mislite li da bi to bilo dobro rješenje? Gledaj, njihovi treneri tipa Mihajlović, on je bio i on je sad u Bolonji radio odličan posao, to nema šansi. Drugo, sad nije mi stao mozak, ali se tim ne bavim. Dakle, koliko oni još imaju ovih svojih trenera da su sad u poslu po Evropi. Nema ih baš previše. Pa i nema ih baš previše ovim nekim izraženo jakim klubovima. Ljubiša je dobar trener, ja ga znam, jer on u Partizana bio dugo, je li tako? Da, on je najtrofejniji, čini mi se, trener Partizana. Tako je, on ima i gard. Malo ste me zatekli jer ne razmišljam baš o tom. Mogu reći o njihovoj reprezentaciji da je to već dugo godina tako. Malo nešto bljesnu na papiru dobri, osim možda oni dugo vremena su imali sve, bili su čvrsti zada, imali su u sredini terena ok, ne Modrića, Bobana, Prosinečkova, Stanovića, ali recimo je li to Matić, je li to prije Dejan Stanković, je li ono, ili su dobri, možemo. Ali je falilo im je naprijed, uvijek im je falilo, oni nisu imali kao mi šta smo imali, nisu oni imali svoje te napadače raspoložene, je li tako. Nije im napad pratio sredinu terena i obranu. Međutim, sad to imaju. Sad imaju Jovića koji je fantastičan, koji je, mislim, strašno kako igra iz tjedna u tjedan. Imaju još, ima i Mitrović. Fantastičan također, da. Ja sam 100% nekoga i zaboravio, jer ne razmišljam baš toliko o tome. Imao je Tadić, je fantastičnu sezonu u Ajaxu. Tadić je, dobro, nije špic, ali je on jedan od igrača koji je obilježio Ligu prvaka i način na koji igra, ne samo što je napravio, već i način na koji to radi, onako baletanski, ležerno, kao da hakla, kako kažu gore, kao da igra mali nogomet. Dakle, imaju sve, ali nema, tamo fali nešto. Što? Fali odgovornost i fali zajedništvo. I oni to nikad nisu, to Srbija nije nikad imala ono što smo imali mi. Mi smo od uvijek, ja ne znam zašto je to tako. Nije to je do izbornika 10-20%. Da, mi smo, a ja to mogu reći jer mi smo jer sam bio i kao igrač i kao izbornik. 6 godina, pa još 6-12 godina s mladom i 14, to je život, Bože moj. Mi imamo odgovornost igranja za reprezentaciju, mi imamo glad igranja za reprezentaciju, mi imamo baš to, odgovornost. Ti moraš, ti i ljubav. I ljubav za to. Pa mi se ne ostavljamo, pa mi igramo dok možemo hodati, dok nas trebaju, nekad i previše, ali i dok nas trebaju i dok nas zovu. Košarkač se ostavi, NBA mu je bitni, ok, bitni pa tamo, pa imaju Srbi, pa ne igra, pa su neki klanovi, pa je ovo, pa je ono. Mi ne. Je li možda problem to u srpskoj reprezentaciji ti, ako nije do izbornika, kažete da je 10-20%, je li onda do igrača, netko mora biti odgovoran? Pa ne, ko drugi može. Nemaju ono, ja znam to i malo, ne znam detalje od toga, znam i preko nekih igrača srpskih s kojima sam pričao, s kojima sam dobar, jeli, primijetio sam kroz taj razgovor, jer oni stalno govore napokon imamo reprezentaciju, napokon imamo atmosferu, a napokon, pa nema bez toga, ne možeš ni početi. Napokon treba odlučiti da bi nešto bilo napokon kvalitet, jel imaš Jovića ili nemaš Jovića, jel se Jović rodio ili nije, sad sa Hrvatska će moli Boga da se rodi neki Modrić, Rakitić i Čorluka i ti, ali atmosfera, to mora biti, to je sine qua non, bez toga nema. I to mi imamo od početka, kažem. Ali ne samo to, nego tu odgovornost, da to tvoja zemlja i da ti reprezentiraš svoju zemlju i da ti tu moraš i želiš uz to. Onda je to. Ako nešto želiš i još ima onaj element da i moraš, si odgovoran jer ti predstavljaš svoje roditelje, svoju djecu, svoje didove, svoje sve, svoje neke ljude koji su nešto napravili bez kojih ne bi bilo tebe u tom dresu. Onda je to bingo. BiH, Prosinečko. A oni su malo pali sada, jedna utakmica ti to bude. Jel ono bilo, nije da to sad suludo pratim, ali kako sam bio bez posla pa sam gledao više, imaš pobjedi Grčku, naprijed sjajan start Liga Nacija, sve pa i kvalifikacije krene dobro, jedan po Grčka vodiš 2-0, crveni karton Pjaniću, šta nije samo crveni karton, i 2-2, jeli. I onda je sada jedna utakmica, Finska, jedna utakmica, od Italije možeš izgubiti, još su bili jako dobri, jel' tako? Tako da, da, u ovom sedlu su ono što se kaže. Nije to kako je trebalo biti, ali kako mi se čini, nije ni Grčka, i Grčka je izgubila doma od Armenije, jel' tako? E, tako, tu su, ulaze u drugi, živi su. Kad si živ, dobro je, znaš. Bosna je, nije Brazil. Dobro, da, svakako. Da se vratimo samo kratko na Srbiju, vezano za ovo što se ni vi ni ja zapravo nismo mogli sjetiti nekog njihovog, osim Mihajlovića, istaknutijeg trenera u ovom trenutku. A je li došlo možda vrijeme, je li uopće sazrelo to vrijeme da ne bi bio problem kada bi recimo jedan hrvatski kvalitetan trener preuzeo reprezentaciju Srbije? Je li to moguće u ovom trenutku? Teško. Zašto? Kako zašto? Nisam. Teško. Od ovih gledaj. Ovi što su na nekoj cijeni, nepotrebno im je to, imaju sada bolje, atraktivnije, zanimljivije poslove. A ovi što bi tim vjerojatno nisu napeti, ono što se kaže. Tako, ne, vrijeme to će biti jednog dana, ali tako ne mogu zamisliti, ma kako. Rano je još to. Rano? Rano, prerano kako ne mogu zamisliti njihovog, pa može zamisliti njihovog na reprezentaciji Hrvatske? Evo, osobno mislim da još nije taj, mislim da se ne bi to još moglo dogoditi, ali... Ja mi da i to pitanje nije potrebno, znaš, to je onako malo... Nije, što će lagati, ja ne mogu to zamisliti. Dobro, ajmo onda na jednu stepenicu niže reprezentativnu kategoriju, a isto nije baš sjajno. Srbija i Hrvatska, mlade U21 reprezentacije, također 4 utakmice kombinirano, 4 poraza. Što nedostaje tim mladim igračima, pa evo prije svega hrvatskim? Uvijek nekako u tim mlađim kategorijama nema rezultata, onda ti isti igrači kad dođu u A selekciju pokažu svoju kvalitetu. Dakle, izgubila Belgija, nema boda. 3 utakmice, boda nema Belgija. Sigurno će tu biti 5-6 igrača. Belgija, koja već jedno 15 godina je jako dobra, bar ova generacija njihova. Ima, pa nemaju Englezi bod iz 2 utakmice isto. Dobro, oni su valjda mladi igrači povukli u A selekciju. A nisu, ne. A gledaj, mi smo dobri, ali su dobri i drugi. Mi smo prvaci u tom nekom... Idemo osvojiti, ideš osvojiti, ali ima i drugih tu, znaš. Da, cilj je bio olimpijske igre. I ne treba se bojati nikoga. Je, cilj je bio olimpijske igre, ali u startu se pričalo, opet ne pratim to toliko, ali opet se pričalo, dovoljno pratim da, osim utakmicu gledam, naravno, se pričalo da su Francuska i Engleska bolje od nas. Da to nema priče, da su bolje od nas. Sada su Rumunji kao najbolja generacija do sada, tako? A ide jedan, ide jedan i još jedan od njih 20, jel' tako? I okej, može se, ne treba se bojati, to treba biti cilj, ali ako se to ne dogodi, ne znači da ti momci ne valjaju. Hoćemo dalje ići, dođe Rumunji, ja sam gledao tu utakmicu, krene utakmica, krene tako kako krene, normalno, to je U21, znači ipak je to je... To je, ako pratiš seniorski, onda pogledaš jedan put to. To je velika razlika, tako? To su ipak još imaš osjećaj da igraju djeca. Bez obzira što je to opet s druge strane 21, 22 godine, to su... Da, ima tu igrača koji već imaju iskustva i u jakim ligama. Ima i rupa i tamo, jedan individualac može riješiti sve. Ako se namjeri na onog jednog, 2 karika koju imamo i mi, i x reprezentacija na tom nivou, u tim godinama koje objektivno ne pripadaju, neće napraviti ono što se očekuje. Dakle, krene utakmica i ti jedan po 2-0 gubiš. Ne 1-0, ne 2-0. I ne samo 2-0, nego nema ni Brekala. I normalno da se to odrazi. Srećom, da Vlašić gol i sad je nešto 2-1 i ti si tu, ali stalno nešto kasniš, stalno kaskaš. I onda onaj 3., 4. i bol. I drugu utakmicu 1-0 od Francuske koja je objektivno bolja, moglo je biti 1-1, moglo je biti 2-0 da se razumijemo. To je tako. I šta sad? Zbog dvije utakmice momci su se plasirali. Je li ih treba pohvaliti za to? Apsolutno. Hoće li biti reprezentativaca? Naravno da hoće. Već ih ima. I neki su i bili u kadru i neki već igraju kao Brekalo, kao Vlašić, kao ima i još, jer tako, hvala Bogu. I bit će i 5-6 sigurno. I to je sjajno. Je li ih treba pohvaliti za ove dvije utakmice? Ne treba. Ali je li treba sad ih prekrižiti ili da li treba biti zabrinut za hrvatski nogomet? Ne treba. Bilo bi lijepo da smo bili prvi, bilo bi lijepo da smo osvojili, bilo bi lijepo da smo se plasirali na olimpijadu, ali nismo i dobro. Dobro, izborni Gračan je cijelu ovu kampanju, zapravo sam ta euro ocijenio kao uspjeh. Možete li se s njim složiti? Je li ipak možda... Gračan ne gleda to kao euro. Gračan ne gleda to kao ove dvije utakmice. Gračan gleda to kao ciklus. Od 2 godine. Njemu je to startalo onda. Da su startale kvalifikacije, onda je uspjeh, onda je veliki uspjeh. Onda je uspjeh jer je ovo koji put, 3. put. Da, gol razlika 31-5 u kvalifikacijama, to je dobro izgledalo tada, ali tim više se očekivalo nešto ipak malo bolje. Očekivali su i oni, pa gledaj, pa uzmi samo Englesku i Belgiju. Pa Talijani su domaćini pa se moraju strepiti, hoće li im se poklopiti sa druge utakmice. A imaju isto, imaju i Kjezu. Malo su to, znaš, malo je to igrač jedne malo veće težine od ovih naših sa trenom. Pa imaju ona je u Milana, pa je 3. tamo, pa je 4. ovdje. Imaju ljudi igrača, pa imaju Englezi Fodena iz Man Cityja koji tamo dobija određenu minutažu, pa i Beka iz Palasa gdje daje Manchester 50 milijuna ili koliko, ti to znaš bolje od mene, pa je bodovni konto koji 0. Tako da uspjeh natjecanje ovo nije, zna i Neno, i on bi htio da su bili prvi. Ali pogledaj što on radi s generacijom sad ove 2 godine ili 1,5 godinu. I s druge strane gledaj, nisam ja njegov odvjetnik. Apsolutno ne, ali pričam realno i uvijek štitim struku gdje mogu. Jer sam unutra i znam šta je to i ljudi rade i imaju probleme, ali nema Brekala, pa nema onoga, kako se zove onaj, Čaleta, je li? Car. Pa nema njega. Koga još nema? Bilo je tu, ne, tako da je, to je, pa ono, Halilović odigrao 700 minuta, pa je li Brekalo, koji je sjajan, odigrao malo za Wolfsburg. Pa još igrača ne igraju u svojim klubima puno. Igra par igrača. Dobro, za kraj ove reprezentativne priče, jedno pitanje koje su vas pitali vjerojatno 200 puta. Nekad, bilo kad, u perspektivi, vidite li vi sebe opet na klupi hrvatske reprezentacije u nekom spletu okolnosti? Vidim. Neka ne reci ne, ali gledaj, ja sam bio sam dugo i to mi je, to sam rekao 100 puta i 100 puta ću reći, najbolji, najponosniji, ono što se kaže, najemotivniji dio moje karijere, 6 godina i 2 godine mlade. Dao sam sve od sebe i to je super. Govori nikad, ne reci nikad, ali ne volim te podgrijane juhe, ono što to nije ovo, ali ne volim vraćanje, znaš, i otvaranje nečeg što je završilo i meni je bilo super. A s druge strane, ljudi će doći, novi ljudi koji će tu gledati, tražiti i zaslužiti svoju šansu. Jasno. Domaći nogomet, Hajduk, koliko još do titule? Koliko Hajduk je... Zašto nisu konkurenti toliko dugo? A uopće gotovo ni s Rijekom više. A nije da nije s Rijekom. S Rijekom je, nemojmo tako reći. Zadnji godina baš... Nije 1-2 godine, ajde, Bože moj. Kad je Rijeka uložila za hrvatske prilike ozbiljan novac i poklopilo se sve to i ne. Hajduk, ja kao navijač mu želim da se tu vrati gdje mu je mjesto. Teško je parira Dinamo, izuzetno teško financijski, to je već već se i što je najgore ta razlika se povećavala iz godine u godinu. Ja se nadam da će sad se ona malo smanjiti. Hajduk mora imati svoj put koji je neopterećen dinam, pogotovo sad ove sezone ili sad s ovakvom ekipom gdje ima par nadarenih mladih lokalnih igrača, domaćih igrača kojima je nužan mir da bi realizirali najprije svoje karijere, svoje snove, ali s tim jasno usput paralelno i napravili Hajduka moćnim na terenu, a samim tim i zadovoljni. Spomenuli ste da Hajduk treba imati svoj put, zapravo on je već zacrtan neko duže vrijeme. Hajduk ide nekim svojim putem. Spomenuli ste mlade igrače, talentirane, koji Hajduk ima. Međutim, što kad dođe Manchester City i kupi Palaversu nakon što je odigrao dečko 17 utakmica za Hajduk? Kako onda na taj način funkcionirati? To imaju, svi taj problem imaju. Pa ima ga i ovaj Ajax. Je imao taj problem što mu kupuju igrače drugi, a tako. Mi objektivno još uvijek nemamo taj, baš da smo mi da mi ne možemo proizvesti, ne možemo iskoristiti igrače 2-3 sezone. Tako da, to su stvari, gledaj, kao i u životu i u nogometu postoje stvari na koje ti ne možeš utjecati. Ti ne možeš utjecati hoće li ti neko doći i ponuditi. Ti ne znaš kakav će kadar Hajduka biti sljedeću sezonu. Ti to ne znaš. Ne ti, nego ljudi koji su unutra. Trener, direktor, predsjednik. Oni ne znaju, ali dobro, oni ne znaju, ali znaju što je ove godine. I znaju što je ove godine. I znaju što imaju od materijala sada. Imali su vremena za određeni budžet koji nije velik, ali određen. Ima ga, Bože moj dragi. Kako i gdje mogu reagirati na ovome transfernom periodu i na toj mapi. A to što će doći neko i kupi Palaversu, kupit će ga. To rade i drugim klubovima. Je li kvalitetu našeg nogometa, općenito, dakle, infrastrukture i navijača i samih igrača podigla nekakva regionalna liga? Jeste li vi za to? Bili podigla. Kvalitet nogometni, pa gledaj, svi parametri po meni jasno ukazuju da bi veće je tržište, jeli? Kvalitetniji su klubovi, kvalitetnija liga, više milijuna ljudi iz kojih biraš nešto. Sponzori bi dali veće novce, tako? Znači, svi ti parametri su dobri, odnosno ukazuju na ono bi, jel' tako? Neki nagradni fond bi bio bogatiji, valjda, vi bi dali više novaca, ovi bi dali više novaca, jer je tržište veće, to je ekonomija. Ja nisam ekonomista, ali ne moraš biti ekonomista za to znati. Dakle, to sve je. Sad imaju one dvije stvari, jel' jedna je stvar, taj nogomet. Sad smo pričali prije za ovog izbornika, je li još rano, nije još rano, ne znam. Ima i onaj drugi dio, znaš, koji sam primijetio kod mlade generacije, a to je taj, ja kad sa svojim sinom pričam, koji ima 22 godine, s njim kad pričam, ja njemu govorim, znaš, Hajduk Zvezda u Splitu, znaš. Ja to mislim, pod navodnike. Ne, ta utakmica mi je zanimljiva jer sam je igrao, jer sam ih gledao 50, šta ja znam koliko, i sad to je nešto što doživio i znaš da je opet. No, njemu to nije. On se nije rodio tada i on to ne zna. I možda ne njega, ali tu generaciju. On ne zna, Velež, ajde još Zvezda. Velež iz Mostara, šta to njemu znači kad smo rodio 1997. 2000. ili 2002. sada. Jeli, ovi mladi navijačima to ne znači ništa, a nažalost znači samo oni nekim negativnim konotacijama političkim, jer je to kao popularno, moderno ili nešto ispravo, da imate veze. Te dvije stvari, ja mislim, prije će ligu. Kažete evo da ta mlađa generacija nema baš neki osjećaj prema tim utakmicama koje su se igrale puno prije, možda i više od 30 godina, ali nastavno na to u neku ruku. Je li šteta što možda neko malo splitsko dite, da tako kažem, neki klinac ovdje iz Splita, ima možda 7-8 godina, a neće vidjeti svoju reprezentaciju, svoje idole Luku Modrića na Poljudu? Je li to veća zapravo šteta? Koliko je to zapravo problematično? I u svjetlu ovog sastanka koji bi se... Uvalio si me u ova pitanja. Šalim se ja. Nagledaj. Hrvatska, znači hrvatska reprezentacija treba Split. Ovo je parola, ona je politička parola, ali to je tako, ja to stvarno mislim tako. Da, postala je kroz vrijeme parola jer toliko dugo nema Hrvatske. Hrvatska reprezentacija treba Split i još više od toga Split treba hrvatsku reprezentaciju. To dijete od 8 godina on hoće i on to zaslužuje i želi. I sada nije bitno je li Šuker, je li HNS, je li Hajduk. I drage, ljudi moraju, ne zanima koliko puta ništa, moraju zaključati svoja ega, ostaviti ih u sobi, osobne interese, ovo ono, i sjest, ako treba 800 puta sjest, i dogovori se i konačno vrati reprezentaciju u Split. Da, taj sastanak bi se trebao dogoditi u ponedjeljak, tako da nadamo se da će to se rasplesti na taj način da reprezentacija napokon i dođe u Split. Evo, pred samom smo kraju, dva još kratka pitanja, ovako za kraj, malo laganija. Svirate li još gitaru? Ne, malo doma, na WC-u. Na WC-u? Sviram, doma, djeci i sebi. To je to, mala publika. Mala publika, da. I težak kruh, je li teži trenerski ili rokerski? Ovaj drugi ne znam. Ne znam, ali bi bio gladan, da sam se odlučio za to, ali nije težak, gledaj. Lijepo je to. Još jedno pitanje za kraj, to je ovako naručeno pitanje, s moje strane došlo je ovako input. Tko je bolji, Florin Radučoju ili Paolo Futre? Florin, oba dva nisu, ako gledamo iz West Hama, nije ni jedan ni drugi napravio što je trebao i na razini svog imena, a iz dijametralno suprotnih razloga, jer Futre je došao, on jednostavno, i to je bio, stavio ga je Harry Redknapp sa mnom u sobu. Jer on nije znao engleski, a Harry je iz nekog razloga mislio da ja znam portugalski. On mi je rekao da on jednostavno nema koljena. I on je, nije mogao, nije imao hrskavicu, ali je želio, ali je bio gladan, on je želio sa 35 godina ili koliko je bio. I odigrao je, ne da mislim, nego znam, na injekcije dvije strašne utakmice, ali nije mogao. I morao se oprostiti, ali želja. Florin je, s druge strane, talenat, došao kod nas iz Milana, gdje nije prošao, ali je iz Milana, došao u West Ham, jednostavno, super momak, nije glumatalo nikako, da pače, ja ga se sjećam, super momak i u slačionici. Međutim, nije imao tu ono što mi u Splitu kažemo grintu, odnosno volju, odnosno želju kao što je imao Futre, a imao je zdravlje i kvalitet. Znači, bilo bi dobro da su se spojili u jednog igrača. Tako je. Gospodine Biliću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam, hvala puno. Može.